Ecco, ecco. Надеюсь, на великоцу. Evo, tek što smo izašli, noćenje na ravanac, obično nakon izlaska ovdje se uživa pola sata, minimum na drvenoj ležaljci, jako, jako, znači solidno, svježa, znači noć, ovdje trenutno na ovoj nadmorskoj visini, već iz grada, znači pakao, sad ćemo lijepo ovdje da večeramo. Ukoliko istršnje, ajde, ajde, na svjetlo je dobro. Aha. Znači nema čim upališ svjetlo, to je haos, ono ove te leptire, bube i tršlje na ovim haos. Znači predan izlazak na ravanac, znači noć nije izlazak, uživanice nema, u kako lijepo je svježa noć. Još se osjeća svježina i zemlje nakon ove kiše koja je bila pre neko jutro. Jako, jako tiha, znači svježa noć. Tamo se čuje neki mali pas. Uzadim. Nema svaka svježe. Može se očekivati znači izjutra već. Jako je zabrano lova se poneki pasao da puste pse ovako ujutro rano, znači se treba skamo jutra. Da ubijaju psi. Malo ih puste da znači se prira strče ovaj. Ona se već počinje jako jako znači svježa jutra. Fleko dođi, nemoj tamo, Fleko! Fleko! Fleko, dođi! Fleko!